Danas, 7. listopada, crkva slavi blagdan blažene Djevice Marije od Krunice, u narodu često zvane Gospe od Ružarija, a kao spomen na pobjedu kršćanske vojske na Turcima u bici kod Lepanta, nakon što je Papa Pio V pozvao vjernike da mole krunicu za uspješan ishod sukoba. Dakle, ovaj blagdan ima svoju daleku prošlost. U vrijeme osmanlijskih osvajanja 16. stoljeće, jer kako je naime prodor Turaka u Europu bio vrlo snažan, Papa Pio V tadašnji pozvao je sav kršćanski svijet na molitvu krunice, kako bi se po utjecaju Majci Božjoj i po njenu zagovoru obranilo kršćanstvo od prodiranja islamskog utjecaja i napada osvajača. Osim poticaja na molitvu, poduzeti su konkretni koraci, to jest ujedinjenje sredozemnih zemalja koje su osnovale takozvanu Svetu ligu i uspostavili jedan zid, to jest cilj je bio suprotstaviti se daljnjim osvajanjima. Dakle, kod mjesta Lepanta na sjevernoj obali ulaza u Korinski zaljev zbila se odlučujuća bitka 7. listopada 1571. godine, a tada je kršćanska vojska pod vodstvom Don Juana Austrijskog, polubrata španjolskog kralja Filipa II, nadmoćno pobjedila tursko brodovlje. Iako je turska flota brojem bila snažnija, kod Lepanta je doživjela katastrofalni poraz, veliki gubitak vojnika, veliki broj potopljenih, nasukanih ili zaplijenjenih galija drugih brodova. Veliko je to bilo gubitak veliki u ljudstvu. Međutim, tu je bio i kraj turske pomorske prevlasti na Sredozemlju. Baš zbog tog slučaja te pobjede proglašen je blagdan Gospe od pobjede, pa onda mijenjao se naziv u blagdan Svete Krunice, a Papa Pavao VI promijenio konačno u naziv blagdan Blažene Djevice Marije od Krunice, naše Gospe Ružarice, koja je toliko omiljena među svima. Daleko je njena povijest seže još u 12. stoljeće, nastale na temelju čuvenog anđeoskog pozdrava Ave Marija, to jest Elizabetinog blagoslova. Počinje sa Zdravo Marijo, završava sa Amen. Utecimo se i mi u trenucima potrebe, u trenucima radosti, uvijek u zagrljaj, preko malih zrnaca iz našega srca, u zagrljaj Majke Marije, Gospe od Ružarija. Neka nas uvijek prati Gospa, njena krunica koja sadrži 5 tajstava. Ave Marija, gracia plena. Gracia Ave Maria. Amen.